Nedavno otkriven slučaj grupnog silovanja u Zadru konsternirao je javnost. Konsternirao je zbog toga što je dugo trajao, što je riječ o poznanstvu, što je riječ o društvu koje je iskorištavalo mladu djevojku. Zbog toga danas govorimo u Čajanci o tome kako tretiramo silovanje kao kazneno djelo i kako se kao društvo odnosimo prema tome. O svemu razgovaramo sa Jelenom Vedlećom, scenaristicom, kolumnisticom Jutarnjeg lista i na neki način začetnicom Hrvatskog Spasi me pokreta, sa Marinom Škrabalo, upraviteljicom Solidarne udruge za promicanje i zaštitu zaklade Solidarna, udrugom za promicanje i zaštitu ljudskih prava, te Ljubom Pavasovićem Viskovićem, odvjetnikom specijaliziranim za kaznene postupke. Tako vas najčešće znamo. Prije svega da vas pitam, jeste se ikada u životu osjetili nemoćno? Ja jesam. Kako ste se borili s time? Kad se to događalo u nekoj, u nekom vremenu 20-ih ili čak možda vremenu prije toga, dakle neke te osjetljive adolescencije, koja je osjetljiva za oba spola, ali rekla bih za djevojke pogotovo. Dosta često sam prebacivala krivnju na sebe zbog toga osjećaja. To se događalo inherentno, to nije bio osviješten proces, ja ga sad razumijem i racionaliziram. Međutim, tada je to jednostavno bilo nešto kako su se djevojčice odgajale od strane društva i kako smo zapravo procesuirale poruke koje nam je društvo slalo. A kasnije, u 30-ima, pa evo i sad, na pragu 40-ih, borim se s tim onako glasno. Ne mogu reći da sam još uvijek tamo, da taj osjećaj ne odvede u tjeskobu i u propitivanje moje krivice, nažalost, jer naučeni modeli nisu nešto protiv čega se mi možemo boriti isključivo racijom. Treba jako dugo vremena da se mindset promijeni. No međutim, mislim da sam postala jako vokalna oko toga kada se tako osjetim, da to znam izraziti. Isto tako znam biti i pretjerano emotivna u takvim situacijama. Da, naravno. Što mislim da je posve prirodno, ali i zbog toga se žene znaju kritizirati i zbog toga se žene znaju osjećati krivima. Pa to onda sad ulazi u ono, ako ćemo pop kulturalno govoriti, ovako populistički, ona je histerična, ona je u PMS-u, ona je luda, ona je preosjetljiva. Dakle, čuju se takve sintagme. Ali evo, ja sam nekako na tom putu prema zdravijem modelu, ajmo to tako reći. Vi? Ja sam se osjećala nemoćno puno puta u životu i još uvijek se osjećam nemoćno. I puno radim na tome, bez obzira što imam 47 godina, da nadoknadim razinu samopouzdanja koju sam imala kad sam imala 8, kad sam imala 10, kad sam imala 12, jer naime, djevojčice, što su mnoga istraživanja pokazala, u dobi od puberteta od 12. do 18. godine radikalno snizuju, gube razinu samopouzdanja zbog načina kako sebe percipiraju kroz proces seksualnog zrenja i gdje zapravo kroz to ne dobivaju podršku društva na različitim razinama i dugo im treba, baš kao što je Jelena rekla, do dobrih debelih 30 i da nadoknade izgubljeno samopouzdanje. Ja sam se osjećala do te mjere nemoćno kad sam imala 8 godina, kad me jedan odrastao čovjek sugestivno, bez primjene sile u fizičkom smislu, natjero da odem u podrum našeg nebodera i da mu pokažem svoje donje rublje, da sam ja to potisnula iz sjećanja. I meni je trebalo dobrih 15 godina da ja uopće priznam da se to meni dogodilo uz pomoć psihoterapije i trebalo mi je dosta vremena da uopće to mogu podijeliti sa svojom mamom. Zato što on meni kao djevojčici dao zabranu da ako ja to ikome kažem, da će se on osvetiti moje obitelji. To je bilo u mojim snovima. Iz mojih snova je tek trebalo doći. Ja sam jedna od onih sretnih djevojčica
koje nisu pretrpjele seksualno nasilje u fizičkom pogledu. Ali ja sam zauvijek žigosana time da ne vjerujem sebi što je stvarnost, što je san, što je istina, što je moje iskustvo i šta bi bilo da sam ja stvarno do kraja slušala svoje roditelje i nikad ne razgovarala s nepoznatim ljudima koji me mole da im pokažem gdje je podrum jer postavljaju otrov za štakore. Ne žao mi je što sam to mogli čuti. Ništa, mislim to ja samo sada želim, ja ovo nisam nikada rekla, da, osim svojim najbližim prijateljima i to jako, jako malo njih, samo zato što mislim da jesmo sada u trenutku jer ja vjerujem svim građanima i građankama koji su izašli na ulicu, ja vjerujem svima nama koji smo ovdje i ja vjerujem da smo mi sada u trenutku u našem društvu gdje stvarno možemo stati iza svake djevojčice, svake djevojke, svake žene, svake starice koja podijeli svoje iskustvo da u tom trenutku idemo s tim da joj vjerujemo, a ne da u startu mislimo da ona ima potrebe sebe egzaltirati ili raditi nered ili na neki način zapravo remetiti društveni sklad. Jeste vi bili kad ste osjetili nemoćnim pred? Pa u smislu u kojem vi pitate, dakle u smislu teme o kojoj ode razgovaramo, ne. Ne mora biti to na seksualnom. Pa sigurno sam se osjećao nemoćnim u životu, ali u ovom smislu o kojima su uvažene dame govorile, sasvim sigurno ne. I nadam se toplo da nikoga nisam napravio nemoćnim po takvom pitanju. Mislim da nisam. Ali mislim da i muškarci mogu biti u takvim pozicijama, da im se može to dogoditi. Dakle, nekim mojim prijateljima se sasvim sigurno to dogodilo ili kad su bili djeca ili čak i kad su bili već zreli ljudi da su se našli u nekakvim neželjenim situacijama u kojima nisu mogli naći, tako jednostavno mislim. Ja. Moguće. Apsolutno je moguće i htjela bih samo isto tako reći da ono što vrlo često smo mnogi prošli da u situacijama kad osjetite da je netko od vas fizički moćniji, da je ta osoba izvan kontrole, da ta osoba nema vlastitu agresiju pod kontrolom, da vaš mozak procjenjuje cost benefit i da reagira tako da nekad pristanete na nasilje zato što osjećate da u datom trenutku se nemate, da će biti puno veći problem ako se idete odupirati. Ne mora čak biti nasilje, dovoljna jedna ekstremna nametljivost. Ne treba biti, to je sve. Prelaženje tuđe granice. Granice znači prelaženje tuđe granice i nepoštivanje tuđeg izbora. Ali kažem, nametljivost je dosta. Naravno, itekako. Iskazuje se na razne način. Vi ste pravnik. Ajmo vidjeti, šta znamo o slučaju Zadar? Znamo da je trajalo dugo. Znamo da je petorica mladića su osumnjičeni, osumnjičeni su. Jedan je osumnjičen za silovanje, ostali su za spolni odnos bez pristanka. To je kazneno djelo koje se sad nastoji ukinuti, jel' tako? Promjene su u tijeku. Kakve su šanse? Kakve su šanse, dakle, za žrtvu? I kakve su šanse, mislim, materijalnih dokaza vjerojatno nema. Kakve su šanse za žrtvu, a kakve su šanse za društvo? Prvo što se morate lišiti jedne zablude i iluzije od koje mislim da svi pate u ovom slučaju. Mi u ovom slučaju ne znamo ništa. Dobro. Dakle, mi znamo da taj slučaj postoji, mi znamo da je taj slučaj prijavljen, mi znamo da je petoro osumnjičenih i mi znamo da je inkriminacija dugovremenski trajala. Da li se ona dogodila ili se nije dogodila, će se saznat na kraju postupka. I to je jedna stvar o kojoj vrlo moramo biti oprezni kada o svemu tome skupa govorimo. U ovom trenutku, naravno da ta djevojčica, to je žrtva, ima apsolutno pravo i na zaštitu, i na dostojanstvo, i na čuvanje njenog identiteta, i na sve ono što bi jedno moderno zakonodavstvo njoj trebalo dati. Međutim, isto tako, s druge strane imate nekakvi pet klinaca koji su sad u ovom trenutku u zadarskom zatvoru. Vrijeme će tek pokazati da li je zasluženo ili ne. To je pravosuđe. Dakle, kretat sa premisom, oni su krivi, to se dogodilo, jednostavno nije moguće. Nije točno. Moguće je da je to tako, moguće je da je istina negdje između, moguće je da nije tako, to je sve skupa nešto što ćemo saznat na kraju. Druga stvar, ovaj je slučaj vrlo interesantan jer se dogodilo nešto u startu te priče neortodoksno. Dakle, vrlo često su vam suci skloni takve situacije odmah zatvarati, iz nekog razloga.
Dakle, imate nekoliko razloga zbog koji neko može biti istražno zatvoren. Utjecaj na svjedoke? Utjecaj na svjedoke, opasnost od ponavljanja dijela, opasnost od bijega. To su recimo tri stvari. Da. Međutim, javnost vrlo često miješa neke stvari i kaže ako nekome nije određen istražni zatvor, od toga nema ništa ili, to, ili tu se neće ništa dogoditi. Dakle, istražni zatvor je najmanje bitan dio te priče. Integritet te curice, te djevojke se može zaštititi nekakvim mjerama opreza, dakle, da ne smiju prići ili... Dakle, čitav je niz načina da se to sve skupa odradi, međutim, ovdje se zapelo na onome što je najmanje bitan dio te priče. Hoće li oni biti 15 ili 20 ili 25 dana u istražnom zatvoru dok se ona ne ispita, neće riješiti ničiji problem. Međutim, s druge strane, vam se onda takva jedna situacija inicirala ovo što smo gledali kroz medije, dakle, čitav niz medijskih popraćenih skupova, dakle, čak možemo reći na neki način demonstracije. Čega morate biti svjesni, ljudi moji? Od lošeg ili problematičnog pravosuđa gore je samo ono koje reagira zato što su ljudi izašli na ulici. To nije sustav u kojem želite živjeti, vjerujte mi. Da, dobro, ali potreba ljudi da reagiraju je nešto što isto tako treba percipirati i treba razumjeti. Ja razumijem. Činjenica je da u Zagrebu ljudi da reagiraju. U Zagrebu se pojavilo, ja ne znam koliko je bilo na skupu, ja sam bio tamo, to je bio, cijeli trg je bio prepun ljudi, da li je to 2005. Ali postoji jedna stvar koja, kad sam došao tamo, bilo je, muškarac je bilo relativno malo, u stvari bilo je malo, bio je trg prepun žena. Činjenica, dakle, da je svaka četvrta pretrpila nasilje u svom životu je užasna. Ono, da smo bili tamo, da smo se nas dvojice tamo sreli, da smo pogledali i rekli ovaj dio trga su sve žrtve. Ono, nas, naših frendova, drugih nepoznatih muškaraca, da je ratno stanje i da kažemo Hrvatsku je neko napao i silovao je 5000 žena, mi bismo svi poludili, svi bi bili na ulicama, svi bi nosili puške i svi bi tražili ono osvetu. Ovdje ništa. Znam, ali miješate, ovdje... ali miješate dvije stvari koje se ne daju miješati. Imate jedan kazneni postupak koji Dobro. Je u tijeku i koji će se voditi, za koji ja vjerujem ukoliko su doista to napravili da će biti strogo kažnjeni. Dakle, skup nije, bio radi linča. Tako nije, se, rad... nije se tražilo nikada da umiješati. Ali ja ne tvrdim, Boris, da je bio skup radi linča. Ali dakle, doista nije. Skup je potpuno legitimna stvar. Ja samo kažem, uopće nema spora oko svega toga skupa. Ja kažem, samo trebate u svemu tome skupa i treba svako se baviti tom tematikom, paziti na balans. Dakle, kazneni postupak vam je osjetljiva biljka. Imate s jedne strane nedvojben imperativ da zaštitite i dostojanstvo i pravo žrtve na pravdu. Dakle, definitivno. Ali imate s druge strane i drugu stranu medalje. A to je što morate zaštititi pravo tih ljudi koji su osumnjičeni za to na pravedno suđenje i na nepristran sud. Ja bi uskočila kao jedna od suorganizatorica prosvjeda na kojim ste bili i rekla samo da to doista nije bio prosvjed vezan uz konkretan slučaj, ni uz pokušaj da se utiče na pravično suđenje. To nije ni naša intencija. Ono što se doista dogodilo, i to priznajem jer je to razvidno u javnosti, da je to stvarno, ta odluka je simbolički prelila čašu frustracije koja se nije dogodila zbog jednog slučaja. Jedan slučaj nema snagu da prelije čašu i da 10.000 ljudi dođe bilo gdje. Zaista nema. Znači, činjenica je da očito postoji nepovjerenje u pravnu državu kad je uopće moguće da javnost na odluku suda koja se dosta često uopće u javnosti ne percipira, odluku istražnog suda ili istražnog suca, ne percipira kao nešto što, kao što ste vi sami naveli, najvažnije u postupku. Najvažnije je ono što će se dogoditi na kraju. Dakle, odluka jesu li krivi ili nisu krivi i koliko će dobiti. Samo bi tu još malo uskočila kad ste rekli ukoliko je zaista istina ono što smo čitali u medijima. Ja se nadam i vjerujem da će biti strogo kažnjeni. Moram reći da ne mislim da su kazne za spolni odnos bez pristanka, kako ste rekli, četvorica su osumnjičena za to, stroge kazne. Da, mislim da su vremenski one, i o tome smo mi govorili i sa ministrom pravosuđa i na tome se i radi. To je jedna od izmjena koju je gospodin Pavasović Visković spomenuo, povećanje, dakle, zakonskog minimuma kazne za takvo djelo. To je do 10 godina, ja mislim. To nije zakonski minimum. Minimum je godina, mi smo tražili da 3 bude. I to je u novom nacrtu prijedloga. To je u prijedlogu izmjene koja još nije ni u javnom savjetovanju.
i koja se tek treba usvojiti. Čisto da, da se razumije, ni, da, da se nije dogodilo to da smo mi nešto tražile 16.3. i onda se dekretom to, to dogodilo. To je bio proces, postale su radne skupine pri ministarstvu u kojima su sudjelovale pravne stručnjakinje koje se desetljećima bave pitanjem obiteljskog zakona i nasilja također. I prijedlog izmjene, pardon, je donijelo Ministarstvo pravosuđa na stol i ono je treba ući u javno savjetovanje, ne znam doći kada. Ja, ono što javno savjetovanje je započelo. Ono što je ključno je da prijedlog izmjena zakona kaznenog uđe u zakonodavnu proceduru, da dođe na Vladu, da iz Vlade ide u Sabor, da se provedu dva čitanja. Ja bih htjela naglasiti da hitne procedure u zakonu, u Saboru štete demokraciji, da nama oko bitnih stvari kao što je izmjena kaznenog zakona treba poštena, temeljita i pravična saborska procedura u dva čitanja, ali bez velikih ovih praznog hoda što se ovdje dogodilo, prazni hod. Ono što mi tražimo i očekujemo da od 1.1.2020. godine sve žrtve silovanja imaju puno jači i kvalitetniji pristup pravdi, time što će se kroz taj zakona ukinuti spolni odnos bez pristanka koji samo muti vodu, ostati silovanje kao silovanje sa kvalificiranim okolnostima djela i kako bi se postrožile kazne koje idu od 3 do 10 godina. Ali ono što se sad, idemo se vratiti na ono što je bitno i mislim da ćemo se svi oko toga složiti. Pravično suđenje je temelj pravne države. Jel tako? Pravično suđenje znači pravično suđenje. Kao i presumpcija nevinosti. I presumpcija nevinosti i mogućnost sudjelovanja u sudskom postupku od prijave do presude uz punu zaštitu, integritet, pripremu i sigurnost za sve strane u postupku. Bez pritiska bilo koje interesne skupine. Dobro, prevedeno na stvarni slučaj? Na prevedeno na stvarni jezik. To znači da ako postoje zaštitne mjere za žrtvu, za svjedoke i na kraju krajeva i za osumnjičenike, kako bi oni mogli sudjelovati u postupku, da se sve predviđene zaštitne mjere moraju dosljedno primjenjivati. Da ako postoji rizik od utjecaja, onda je bolje imati jaču zaštitnu mjeru nego slabiju. Znači, ako se tu radi o maloj sredini u kojoj su svi jedni drugima susjedi, ako bolje je onda napraviti zaštitnu mjeru, a to je da su te osobe u tom trenutku nisu prisutne u toj zajednici, tako što su istražno u pritvoru. Samo da mogu nešto dodati. Vodeći računa o tome da ovdje imamo maloljetnike, vodeći računa o tome da imamo specijalizirane suce za maloljetničke postupke, kako na strani osumnjičenika, tako na strani žrtve, da imamo psihosocijalni tretman i psihoterapijsku kvalitetnu podršku žrtvi od prve točke postupka i da isto tako postoji da su suci koji to rade specijalizirani i educirani i da imamo svu tehnologiju. To je negdje spasi me tražio. To se ovdje ne događa. Znači, zašto smo mi tražili izmještanje sudskog postupka iz Zadra? Zato što je očito da u Hrvatskoj postoji jako velika razlika u opremljenosti, kvaliteti i edukaciji sudaca i sudačkih osoblja u cijeloj Hrvatskoj. Zato što znamo da se do sada pokazala kao dobra praksa u osjetljivim slučajevima kao što su suđenja za ratne zločine, za organizirani kriminal, za političku korupciju, da su ta izmještanja dobra praksa i da ona omogućuju svima, uključujući i suce, da mogu raditi u miru. Znači, ono što je pitanje, koristimo mehanizme koje imamo, koristimo ih dosljedno i nemojmo bilo koga izlagati da je individualna greška jednog aktera u sustavu, onda i konačna greška cijelog sustava. Znači, Zakon o Državnom sudbenom vijeću jasno propisuje stegovne postupke koji se mogu primijeniti. Tu se, naime, prvi, znači stegovni postupak članak 62, sudac odgovara za počinjena stegovna djela koja jesu neuredno obnašanje sudačke dužnosti. Da, dobro, ali to je rješeno žalbenim postupkom. Htjela nešto reći. Neuredna i netemeljita primjena svih mjera zaštite svih strana u postupku, a primarno svjedoka, jer su oni ključni, je nemarno obnašanje sudačke dužnosti. Ono što mene zanima samo čas, da mi, sada će to i mediji moći izvući, kako funkcioniraju nadzorni mehanizmi u sudstvu, koliko često se za koji
koliko često mi imamo stegovne mjere zato što svjedoci i žrtve nisu zaštićeni. Mi to ne znamo, zato što mi nemamo ni iste uvjete za zaštitu svjedoka na svim sudovima. I ono što mi sad tražimo, sad je prilika za vlast da napravi konkretnu stvar. Sad se donosi državni budžet. Neka se stavi novac za opremu svih sudova, za edukaciju sudaca, za edukaciju pomoćnog osoblja koji tu rade, za dovoljno terapeuta. Dobro, a šta napravi dakle sa žrtvom u ovom slučaju? U ovome slučaju je... Mislim, to je, kako bi rekao, ove stvari ne reši, govorite to svoj okolo. To je životno nerješivo. Pitanje je kvalitetne podrške od prijave do presude. Ako mi u Hrvatskoj imamo jedan jedini centar, jedan jedino savjetovalište, ako poliklinika u Zagrebu nema mobilne timove po cijeloj Hrvatskoj, ako specijalizirani sudački stručnjaci koji se bave zaštitom svjedoka ne mogu na teren izlaziti van i podržavati mentorski sve druge sudove, mi imamo problem. Mi imamo podkapacitirani sustav, sustav koji se išao reformirati tek, ajmo biti realni, pravosuđe je bilo zadnje u pristupanju Hrvatske EU. Znači, pošteni se posao počeo raditi tamo negdje u 2009. 10. da budem veliko dušna. Da li vi to kažete, znači, rađen ovaj je do 2013. Hoće li ovaj slučaj propast? Ja ne vjerujem da će ovaj, ja imam povjerenja, ja evo ga, ja opet se vraćam. Naime, kako bi rekao, cijeli niz problema koji su na propasti. Ja mislim da je ovaj, šta to znači propasti? Ovaj će slučaj propasti ako se dogodi najgora stvar za koju se stvarno ja molim Bogu da se ne dogodi, a to je da žrtva zbog cijelog ovog jako velikog pritiska na neki način odustane od iskaza. Jer nemojmo zaboraviti da se ovdje dogodila još jedna strašna stvar, a to je da žrtva uopće nije dala iskaz u istražnom postupku u trenutku kad je sudac rekao da je okej da oni idu šetati po istom selu. Meni je to potpuno neshvatljivo. Ljudi, nije ni mogla. Ja to ne mogu shvatiti. Ljudi, nije ni mogla. Ali onda kad su razvojili nešto nije van. Ali ja bi jako rado da mi ne pričamo toliko o ovom slučaju. Da ozbiljno brkamo. O tome zašto se ne primjeni, zašto se svjedoka. Sudac ne može stegovno odgovarati zbog svoje odluke koja je bila ovakva ili onakva. On na nju ima pravo. Ako mu oduzmeš to pravo, onda nemaš nezavisno sustav. Uništio si sustav. A kada on može stegovno odgovarati? Samo sekundu. Ajmo ne pričati o tome, ćemo otići daleko, imamo... Da, ali baš me zanima, to ne razumijem. Procedura ide na sljedeći način. Kaznena prijava, ona je ispitana, dakle žrtva je dala iskaz na policiji, dva puta je tamo minimalno govorila o tome što se dogodilo. Nakon toga policija lišava slobode počinitelje, vodi ih na ispitivanje na državno odvjetništvo, državno odvjetništvo predlaže istražni zatvor i tada sudac istrage odlučuje da li će ih zatvoriti ili ne. Samo sekundu. Okay, to znači da su najmanje tri osobe odlučivale u cijelom postupku. I dvije institucije prije toga. Ne. Makar na razini vjerojatnosti. Došao je, dakle, neki je, policajac je rekao, policajac aha, ovo ima rekao, smisla. Rekao, postoji osnov sumnje, važan podatak, osnov sumnje, onda je to reklo i državno odvjetništvo. Znači dva. I on nesporno postoji. Čim je kaznena prijava ovakve vrste podnesena, postoji osnov sumnje. Dobro. Tako. E sada, istražni sudac donosi odluku da li će ih zatvoriti ili neće zatvoriti. Ajmo tu biti malo oprezni, da vam ja isto tako objasnim još jednu drugu stvar. Kada maloljetnika od 17 godina staviš u istražni zatvor u Zadru, realno si ga ubio. A zašto ga se ne stavljaju u specijalizirani? Dakle, realno si se 17-godišnjaka kad si stavio na 2-3 mjeseca u istražni zatvor Zadar, ubio si ga. Jer vi znate kako ta zgrada izgleda. Četvrti ubilo ga se, vjerujte. Vidio sam. Dobro, to što vi sad govorite je vrlo ozbiljan napad na sustav. Mislim, ja se slažem s tim, ali to znači da sustav ne... Da završim. Tako. U ovom konkretnom slučaju se njih može zatvoriti samo zbog opasnosti od uticaja na oštećenu. Inače vam sustav smatra da se na oštećenu po naravi stvari ne može uticati jer ona je prijaviteljica. Ona je to prijavila. Samo sekundu. U slučaju bilo kakvog pokušaja njihovog kontakta prema žrtvi, tada ih sustav uvijek zatvara. Samo čas, ali to kad nije bio razlog kad... zašto su oni. To nije mogu ja sam ovdje uskočiti? Kako mislite ona je prijavila? Ja koliko znam o ovom slučaju, možda to vi pravno tako gledate, ali ta djevojčica
godinu dana nije nešto bila u stanju prijaviti. Vjerojatno iz svog emotivnog stanja, možda iz nekih drugih okolnosti na koje ja sad stvarno ne mogu ulaziti, jer su fenomenološke, sociološke stvari emotivne zrelosti i situacije u kojoj se netko nalazi specifičan kontekst. Pravno vi možda gledate da je ona prijaviteljica, ali postoji neki kontekst koji valjda mora biti promjenjiv vezano u svaki slučaj. Ili je svaki slučaj generički. Ali ona je donijela odluku da prijavi. Prvo je škola prijavila da je ona u teškom psihičkom stanju. U centru. Onda je centar prijavio. Mislim, vi, znači nije djevojčica od 15 godina došla i odlučila nešto prijaviti jedan dan. To se nije dogodilo tako i to je razvidno. Znači kontekst je vrlo osjetljiv. Nadalje, vi ste rekli jednu sintagmu koja se meni jako svidjela, a to je moderno pravosuđe. Ove utjecaj na svjedoke. Izrečene su mjere opreza. Ja se ispričavam ako neću biti točna u pravom izričaju jer meni taj jezik jako težak i stran, ali koliko znam izrečene su mjere opreza i sudac je smatrao da postoji mogućnost utjecaja na, kako ste rekli, oštećeno. To je, mislim, to piše, to je izjavljeno. Mjere opreza su bile nepribližavanje na recimo 100 metara, možda ne kažem točno metražu, okay, ali razumijete kontekst, jel tako? Nadam se da razumiju gledatelji. Znači, smatrao je da postoji ta mogućnost. Ja vas pitam, što je tu moderno u svijetu koji s 15 godina funkcionira preko društvenih mreža, preko ucjene društvenim mrežama? Jedan od ključnih dijelova ovog slučaja je da je ona ucjenjivana upravo time. Znači, ti ne moraš biti, možeš biti ne 100 metara, nego 100 kilometara, 1000 kilometara. Razumijem, to nije moderno pravosuđe, dakle, ni moderni kontekst. Nakon mjere opreza. Prva poruka, dakle, na njen Facebook, da ona dobije slovo A kao poruku na Facebook, oni svi idu kolektivno. Kako to? Dakle, ne, ja prijavljujem sa grupe Spasi me, to nije istina. Tako vam ide priča. Ne, gospodine, ovako, praksa je sljedeća. Mi smo prijavili administratorice grupe Spasi me, gdje se svakodnevno javljaju žene koje su i muškarci. Ne, sad opet pričate o nečem 17. Ne, konkretno slučaju, danas sada smo imali. Dobro. Ne, ja vam govorim kako, vi ste rekli da ako dobije slovo A na Facebooku, dolazi specijalci. Dolazi temeljna policija po njih i vodi ih u zatvor. Ja ne vjerujem da možete kontrolirati društvene mreže, da hrvatska policija, ja ću to reći javno, ne vjerujem da hrvatska policija može kontrolirati društvene mreže 2019. godine. Ja u to ne vjerujem, ako me vi sada ovdje pokažete dokaze da je to moguće. Ja ne mislim da hrvatska policija može kontrolirati društvene mreže. Ja vam samo tvrdim, pokušavam objasniti sljedeće. Ako imate mjere opreza u konkretnom kaznenom postupku, svaki pokušaj kontakta prema toj djevojčici ili njenoj obitelji, bilo kakve... Ukoliko je prijavljen, jel tako? Ukoliko je prijavljen. Ali to je sad pitanje njezinog dana ucjenjivan. Okay, recite mi alternativu. Dokad vi točno mislite da bi oni trebali biti u istražnom zatvoru? Ja ovako. Koja alternativa? Prvo i osnovno, ja nisam u pravu, recite mi kako mislite da bi stvari trebali. Prvo i osnovno, mi ne znamo detalje slučajeva i dobro da ih ne znamo. Ali ono što je bjelodano, jasno, da se ovdje radi o izuzetno maloj sredini. Za mene je ključno pitanje da li je žrtva koja je u postupku svjedokinja imala sve uvjete da da ponovni iskaz u istražnom postupku na način da ona može taj iskaz dati bez ikakvog osjećaja pritiska i da je dobila psihoterapijsku i pravnu kvalitetnu podršku. To će biti za 10 dana. Samo čas da se pripremi. I to je to vrijeme. Mene zanima da je ona u istražnom postupku sigurna od pritiska dok ne da iskaz. I smatram da je to najvažnije od svega. I isto tako što je strašno bitno, nemojmo zaboraviti da su mjere opreza izrečene s argumentacijom da nema rizika od ponavljanja djela, a ne zato što postoji rizik od utjecaja na svjedoke. To uopće nije izrečeno. Da, molim vas, lijepo pogledajte još jednom. Ne spominju se svjedoci, nego se spominje da nema rizika od ponavljanja djela. Što znači da je tu potpuno previđena situacija da se radi o skupini osumnjičenika koji na slobodi ne samo da mogu utjecati na svjedoke druge, nju i druge osobe koje su svjedoci, nego se mogu dogovarati o alibiju. Ja smatram da je ogroman problem i rekli ste ključna stvar da maloljetnici u pravnom sudskom postupku uopće nisu zaštićeni. Mi smo imali tragičan slučaj dječaka, mladića Kristijana Kovačića u Splitu, što je recimo slučaj koji nas kao zakladu Solidarna, Zakladu za ljudska prava i solidarnost, itekako zanima, jer smatramo da je mentalno zdravlje kod nas
potpuno stigmatizirano, da osobe koje imaju psihičkih problema su tek marginalizirana strana i u ovom slučaju je taj, to je dokazano da nama zatvorski uvjeti nisu takvi. Ja ne znam zašto je taj dječak uopće bio u tom zatvoru, zašto nije bio u Kukuljevićevoj, zašto nije u psihijatrijskoj bolnici. U redu, onda se moramo pitati zašto ne. Moramo jako pomno pratiti što govori sutkinja Lana Peto Kujundžić i ovo je prilika da se unaprijedi sustav zaštite maloljetnika općenito u cijelom pravosudnom postupku. Ali u ovom slučaju ja mislim da je bolje imati prekomjerno granatiranje zaštite žrtve i svjedoka nego da onda imamo prekomjerno granatiranje postupka gdje će neko odustati od iskaza ili gdje će se popljuvati po cijelom radu policije. Da, dobro, mene, ali vi stvarno mislite, ono što vam je problem što jedna služba ne vjeruje drugoj. Čekajte, ali vi stvarno mislite da ćete vi nju zaštititi od mogućnosti utjecaja na svjedoke tako što ćete njih držati u istražnom zatvoru? Ja mislim da ćemo, mi smo tražili izmještanje sudskog postupka u drugu sredinu. Dobro, ajmo prestati bololati. Ajmo se mislim da vam ja kao insider cijele te priče koji radi u tom sustavu i koji zna kako tu priča funkcionira, nešto objasni. I ovako i onako, ako se na nju bude pokušalo uticati, to neće raditi ovih petoro dječaka. Neko treći će to raditi. Recimo njihovi roditelji koji su prvi napravili pritisak na sud jer su prosvjedovali. Da li roditelji, da li prijatelji, da li ovi, da li oni. Dakle, to nije, nemojte misliti da vi možete ovaj problem riješiti sa bilo kakvom normom. Dobro, ali to što ste vi rekli je činjenica, ja se slažem s njom i to je užasno tužno. To je anomalija društva. Mi sad možemo govoriti o tome da se anomalija društva ne može riješiti. Samo sekundu da vam repliciram, molim vas. Znam koje je pravo mjesto od početka, ali vam govorim da mi ne možemo ne kritizirati neku odluku koja se nama, možda laički, s laičke pozicije, jer nismo svi pravnici, čini u krajnjoj liniji upitna, da budem velikodušna, što bi rekla Marina, a druga i reč, ali tako i tako će ju netko, neki friend i joj napisati poruku. Pa dobila sam ja poruku iz okolice Zadra prije par dana. Što da vam kažem, to je pitanje, sad onda dolazimo do pravog pitanja. Anomalija društva, emotivno stanje osobe koje se šalju prijeteće poruke. Vi ste rekli, ako bude prijavljena, ili sam to rekla ja pa smo se složili, nije važno. Tko prijavljuje, tko ima snagu prijaviti, zašto žrtve nemaju snagu prijaviti? Zašto se ne osnažuje žrtve da prijave? Ja ću vam odgovoriti odmah sada zašto. Zato što žrtve ne vjeruju sustavu. I kad ti nemaš povjerenja... Sustav ne vjeruje žrtvi. Hvala Bogu, ne vjeruje drugom sustavu. I sad ovo isto što ste rekli, naravno da nitko ovdje za ovim stolom ne želi da ulica piše pravdu, piše zakone, da utječe na sud na takav način. No međutim, to je demokratski način izražavanja nezadovoljstva. I to se desilo, nažalost, i potaknuto slučajem za koji se svi bojimo da će biti ugrožen upravo time što je toliko eksponirano. Vrlo, ljudi, stvarno mislite da se silovanje u ovom društvu ne prijavljuje zato što se neko boji hoće li mu sustav vjerovati ili ne? Mi to znamo. Ja mislim da vi imate puno gori problem u cijeloj toj priči, a to je reakcija okoline na sve to. Dakle, to je društveni problem. Sustavan je samo ogledalo društvo u svakom trenutku. Naravno, jedno je. Ako neko misli da će prijavljivanje jedne takve stvari biti osramoćen u svojem ambijentu, u okolini, tu imate glavni imamo problem. Imamo svi glavni problem. Naravno, pa o tome vam pričam. Jer vi stvarno mislite da će taj problem riješiti pravosuđe? Neće ga riješiti. Svaka dva dana, službeno. Pravosuđe je ogledalo društva. I ogledalo društva ne voli određenu naravno. Ali svaka meni dva se čini... dana u Hrvatskoj se počini. Vi morate imati to počet jedne meni se čini... Mi ne vjerujemo u to da pravosudne odluke mijenjaju društvo. I šalju poruke. I šalju poruke. Ko muškoj djeci objašnjava da ne znači ne u ovom? Točno to. Evo ja sam jučer objašnjavala to 10 minuta na Hrvatskoj radioteleviziji. Ko je blokirao i zašto je blokirana kurikularna reforma? Meni je to potpuno jasno od kad sam bio mali da ne znači ne, ali ja znam hrpu ljudi kojima to niko nije objasnio. Tako je. Ne. Točno. Okrećeš se, idemo dalje. Isto tako, ako se dogodi, ako sudski postupci gdje se uzimaju iskazi višekratno,
Pitanje je u kojim uvjetima, na koji način se neko retraumatizira u davanju iskaza i gdje se onda događa situacija, kao što imate na naslovnici Nedjeljnog Jutarnjeg jučer priču o ženi koja je ispričala priču, koja je prijavila, kroz što je prošla i kako se osjeća na kraju i da ide ponovno ne bi prijavila. Ako mi imamo 15 na jedan slučaj koji se prijavljuje, onda mi imamo ozbiljan problem. Ozbiljan problem. Isto kao što smo, ali mi vidimo kada je krenulo oni remeni, kad se krenulo kažnjavljavati konzistentno da se ljudi ne vežu u autima, 20 godina poslije se ljudi vežu. A na početku je bilo ludilo ko će se vezati. Isto je tako i drugdje. Znamo, negdje sankcije utječu na promjenu ponašanja. Slažem se. S druge strane, društvene norme utječu na ponašanje u pravosuđu. Zato su to dva procesa koja se događaju paralelno. Ja puno tako veći problem vidim u tome što neko mrtav hladan, akademski obrazovan građanin, da pače liječnik, izjavi da je njoj možda tu nešto bilo interesantno. I ne samo ja mislim da je to veći problem od ovoga. Jer mi ćemo kroz promjene zakona ovako onako riješiti ovaj problem. Pa će biti ili malo bliže ovome što vi mislite da je dobro ili malo bliže onome što ja mislim da je dobro, ali će se to nekako riješiti. Ruka, kako da riješite problem da neko mrtvo hladno u 21. stoljeću to izjavi? E, da, onda se okay, dobro. Stvarno ne znam govoriti. Opet je korektivni mehanizam. Dopustite, dopustite. Neka ovo bude vaše završenje. Šta biste vi poručili? Ženama ili muškarcima? Poručila bi ženama da smo u stvarno, kratko, čini mi se, povijesnom trenutku osnaživanja i da sve žrtve bilo koje vrste nasilja, što obiteljskog, što seksualnog, konačno govore i konačno imaju prostor govoriti javno. Mislim da je to velika promjena diskursa i mislim da će pravosuđe konačno prepoznati tu promjenu i mijenjati iz sebe, iz te promjene. Pronaći neki motiv i neku, ajmo reći, uzor. Ali dugi put pred nama, nećemo odustati, tu smo uz vas i mi vam vjerujemo. Ok, a šta biste vi poručili? Da li djevojčica ili dječaca? Vrlo jednostavno. Znači, prva je osnovna stvar, prva poruka da nitko od nas nije kriv za predrasude ili nagone i na način na koji smo odgojeni. Ali je svatko od nas odgovoran da mijenja sebe. Znači, krećemo od povjerenja u sebe da sebe možemo mijenjati. Žene, da budemo samopouzdane, da štitimo svoje granice. Muškarci, da isto tako budemo samopouzdani, da nismo nikakva igračka nagona i da možemo itekako kontrolirati svoju agresiju. Vjerujemo jedni drugima, surađujemo kao građani, surađujemo kao institucije i vjerujemo da možemo ovo društvo mijenjati na bolje. Jer ako mi ne vjerujemo u sebe da ga možemo mijenjati, onda je najbolje da se svi odmah napravimo veliki switch off. A to nije ideja. Ok, ja bih samo na kraju još, ako može, dodao ono što sam čuo na skupu. Frajeri čuju ne i razumiju. To je to. Hvala.